Prvo, ja da kažem za državljanstvo da sam mnogo počasten i blagodaran mnogo. Nekako je ovo državljanstvo moje makedonsko prirodan put, što se mene tiče, i Makedonije, i tog mentaliteta, i tog naroda. Ceo život volim tu muziku i mnogo sam pjesama napravio adaptacije, izvodio. Ceo život se družim sa mojim prijateljima iz Makedonije. I specijalno sam tu, kako da kažem, što se Makedonije tiče, bio zaražen tom dramom oslobođenja Skoplja Dušana Jovanovića i taj Georgi kojeg sam igrao je možda i moja, tako kažu, možda i najbolja uloga u životu. I taj komad, ta tema o toj nemogućoj ljubavi između jednog Njemca, mladoga za vrijeme Drugog svjetskog rata, koji je dobar čovjek bio. Bio je okupator, bio dobar čovjek i jedne makedonske mlade žene, je toliko u svijetu odjeknula gdje god smo igrali, a igrali smo svugdje po svijetu tu predstavu i osvojili smo Emmy Award, na primjer u Australiji, što je njihov Oscar. I osvojili smo Obie Award u Americi as the best production of the year 1982. To je velika stvar. Još i dan danas kad ja sretnem ljude, neke velike režisere, glumce, starije, ne, sjete se predstave te koju su gledali u Los Angelesu ili u New Yorku. Zato sam ja prepoznao to da kako je svijet volio tu dramu, tu priču. I zato sam odlučio zapravo da napravimo od toga jedan film. I mislim da smo uspješno napravili scenarij. Jako sam zadovoljan sa svim što smo napravili sa Robertom i sa njegovom produkcijskom kućom. Kako smo našli te divne objekte. I još jednu stvar da kažem o mom državljanstvu koji je prirodan proces, a to je da sam ja u cijelom svijetu poznat zapravo. Ljudi me sreću u cijelom svijetu, slikaju se sa mnom od aviona do šetnji bilo kojim gradom u svijetu i svi me poznaju kao Aleksandra iz filma Pred doždac. Tako da i ovaj, kako kažem, oficijelno priznanje i potvrda mene kao Makedonca u svijetu je sasvim logična stvar. Na vaše barenje. Da. I još da kažem da se zaista jako zahvaljujem Beti, Elizabeti, našoj ministarki, koja je od samog početka, kako smo mi već prije par godina krenuli sa našim tim projektom, pokazivala jedan veliki interes za taj projekat, za taj film i podržala nas zaista mnogo i uz mnogo razumijevanja. Naravno, imali smo i sastanak sa našim premijerom, koji nas je isto podržao i zahvalan sam i na tome. Toliko još da kažem samo da smo napravili jedan sjajan izbor glumaca. Uglavnom su svi makedonski glumci. Trebao sam biti jedini ja koji nisam, ali ja sam sad makedonski glumac. Tako da su s te strane sjajan izbor smo napravili nekih novih mladih glumaca, mladih lica. Ne bih želio sad javno još govoriti jer su tu još neke nijanse odabira između nekih pitanja, baš koju ulogu će ko igrati i tako dalje. Jedino što sam siguran, što smo sigurni, a to je već smo s njom imali nekoliko razgovora i radili smo ozbiljne casting probe s njom, da će ulogu, odnosno moju partnericu u filmu igrati Silvija Stojanovska, koja je moja partnerica bila i u Before the Rain.